Svako svoju zvijezdu ima, u očima, u nedrima. U svako svoju zvijezdu nosi, u osmijehu i u kosi. Nebo, siđi malo dole, kad te djeca tako vole. Nek zvijezde na zemlju slete, da ih barem bere svako dijete. Kad u plave snove ode, da ih bere ko jagode. Svako svoju zvijezdu čeka, da sleti ko tajna neka. Na dlanove u pregršti, da svijetli, da blješte prsti. Među pjesme, među priče, zvijezde što na djecu liče. Nebo siđi malo dole, kad te djeca tako vole. Nek se sve na svijetu plavi, od ljubavi, od ljubavi.